kada bi generali imali obitelj, kada bi generali imali djecu, kada bi generali imali bližnje, onda nikada ne bi zasjeli u ovoj zgradi. Ali generali nemaju djecu, ja vas uvjeravam, jer onaj ko tuđu djecu ubija, nema djece. Jer onaj ko tuđe majke ucvituje, nema majke. Jer onaj ko ruši tuđe domove, nema doma. I oni moraju znati da na ovoj zemlji za njih nema ni majka, ni djece, ni doma. Umrijet će u pustoši svog mrtvog srca. U tom vremenu on počinje čitati Dostojevskog, zanima se dakle za književnost, za povijest, za literaturu, za filozofiju, ponajviše pod utjecajem franjevačkih svećenika koji su tada služili u tom kraju. U Imotskom nije mogao završiti višu gimnaziju, dakle te više razrede gimnazije, zbog toga je odselio u Zagreb gdje je završio klasičnu gimnaziju i potom upisao filozofski fakultet, studij filozofije i talijanskog jezika. On je bio jedan od najistaknutijih hrvatskih intelektualaca u jednom procesu koji se mi danas sjećamo kao Hrvatsko proljeće. To je bio jedan nacionalni reformski pokret u kojem su hrvatski intelektualci tražili promjenu položaja hrvatskog naroda unutar Jugoslavenske federacije i u sklopu jednog kulturnog djelovanja i Gotovac je tada pisao brojne tekstove u kojima je govorio o tom položaju hrvatskog naroda, potrebi slobode, potrebi demokracije, jer njemu je sloboda bila primarna ideja u njegovom kulturnom i kasnije i političkom djelovanju. Od srpnja 1971. on je bio glavni urednik Hrvatskog tjednika koji je bio i glavno glasilo Hrvatskog proljeća, možemo reći, i zbog toga, naravno i zbog njegovih tekstova, on je bio uhićen u siječnju 1972. skupa sa još setoricom drugih poznatih hrvatskih intelektualaca i potom je bio osuđen na višegodišnju zatvorsku kaznu i na višegodišnji gubitak građanskih prava i prava javnog istupanja. Napuštajući Hrvatski tjednik, mi ne napuštamo nadu koja nas je u njemu okupila. Uvjereni smo da je ona zajednička svima koji budućnost naše zemlje i budućnost svijeta zamišljaju kao doba slobode i pravde. Jedino doba koje može osigurati smisao čovjekovih snova, čovjekove povijesti. Jer niti smrt ušutkava sve mrtve, niti šutnja ukida svaku nadu. Ja vas volim i ja se s vama ponosim. I kada bih trebao birati, da li ću s vama umrijeti ili sa ovim strašilima živjeti, izabrao bih smrt. Jer davno već u ovom svijetu postoji jedan divni stih jednog velikog pjesnika koji kaže: umna vari se umiralo od srama. Mi Hrvati, kada ne bi imali ovo dostojanstvo i kada ne bi imali ovu ljubav,
mi bi umirali od srama, ali ovi ovdje nemaju od čega umreti, jer nemaju ni dostojanstva ni ljubavi. Hrvatska je bez slobode besmislena i nemoguća. Gospodin Radić je rekao da bez demokracije opstanka za male narode nema. Nažalost, u Evropi niko nije čuo to u navodnim znacima provincijskog mislioca. I Evropa je prošla od njegove izjave pa do 45. pa onda ponovno sada na krahu komunizma sve faze u kojima je potvrdila tu činjenicu. Nema malih naroda bez slobode. Njihov je usud da se bore za slobodu, njihov je usud da doista budu demokratski narod. Bio je žestok kritičar Franje Tuđmana, s kojim je u vrijeme Hrvatskog proljeća i u vrijeme ovih disidentskih dana dobro surađivao, ali kažem, kad je nova hrvatska HDZ-ova vlast dakle, vodila hrvatsku politiku, on je imao brojne zamjerke koje je javno objavljivao i žestoko kritizirao. Čak je bio potpisnik jednog apela Franji Tuđmanu da odstupi s vlasti 1993. godine skupa s još nekoliko intelektualaca. Dvije velike opasnosti. Prva je da se Hrvatska raspolovi, da dobijemo bipolarni sistem, odnosno dvostranački sistem. Na jednoj strani HDZ, na drugoj strani SDP, dakle jednu podjelu koja bi HDZ-u dala veliku prednost. Naime što? Oni bi htjeli sebi pridružiti i centar i desnicu i na taj način ostaviti jednu ljevicu kojom bi mogli uvijek plašiti Hrvate da ukoliko toj ljevici previše mjesta puste, može doći do obnove komunizma i svega onoga što on sa sobom znači. To je jedna opasnost. Druga je opasnost ta što naš politički centar, takav kakav jest, ne bude li se razvio na pravi način, neće doista moći se odhrvati ovakvoj situaciji i mi zbog toga moramo misliti na to da je taj politički centar zapravo ono što garantira stabilnost. Ta knjiga sadržava i njegovu obranu sa suđenja 1981. godine, gdje je također pokazala svoje oratorske sposobnosti. Od ostalih knjiga svakako treba spomenuti Zvijezdanu kugu, knjiga koja je objavljena 1995. godine, koja je također dosta važna. Preporučam svakako pročitati ove outsiderske fragmente. To je također jedno važno njegovo djelo. Njegove pjesme su uvrštene u većinu antologija hrvatskog pjesništva i prevođene su na brojne, ne samo svjetske jezike, dakle engleski, francuski, njemački, talijanski, nego i na rumunski, albanski i na još nekoliko slavenskih jezika. I zato sam počeo s tim da vas volim. I zato sam počeo s tim da rađe s vama umrem, nego sa ovima živim. I znam, sasvim sigurno znam, da ću u ovoj ljubavi i s ovom ljubavi, u ovom dostojanstvu i s ovim dostojanstvom živjeti i kad me ne bude, i to je moja radost, i to je moja snaga kao i svih vas.